Treću godinu za redom manifestacija Podgorički susreti, pored tradicionalne muzike i pjesme, ima za cilj i da poveže ljude. Muzika i pjesma je nešto što spaja, što širi veliku energiju, tako da ovom prilikom naravno pozivam naše Podgoričane, a i sve ostale iz Crne Gore da to proprate. Podgorički susreti imaju i zadatak da spajaju ljude razne nacionalnosti kroz muziku i pjesmu. To je jedna priča koja svakako budi neke posebne emocije. Sve te naše pjesme, a sam ambijent sa Hat Kule, nekako vraća miris tih starih vremena. Zašto kažem starih vremena? Nažalost, ono žive samo u pjesmama. Bilo su to vremena bohemije, lijepe pjesme, tamburaških orkestara. Toga je manje, ali eto, nekako pokušavamo to nadomjestimo ovakvim manifestacijama. Znači, ovo je jedna od divnih manifestacija koja vraća taj duh stare Podgorice. Mislim da je koncepcija jako dobra, gdje imamo jednu vidljivu asocijaciju, znači ove multietičnosti koja krasi Podgoricu. Ono što krasi podgoričke muzičare je iskreno prijateljstvo, koje traje već dugi niz godina. Mi svi dijelimo istu koru hleba, što se kaže, ono, i mi smo malte ne kao jedna familija koja će i ostaće tako za dok je god Podgorice i dok je god nas. Kao i uvijek, ja se nadam da će to biti jedno večer za pamćenje, jedno večer gdje naši sugrađanke i sugrađani vrate nama svu tu emociju, kroz našu pjesmu pjevaju zajedno sa nama, da kažemo da ovaj grad ima umjetnike i muzičare i pjevače koji žive za njega, koji stvaraju za svoj grad i za svoje sugrađane i čuvaju Podgoricu od zaborava. A šta je to cilj i poruka ovih podgoričkih susreta? Pa cilj i poruka podgoričkih susreta je da čuvamo kulturu našeg grada, da čuvamo ono što su nam naši preci ostavili u amanet, te lijepe pjesme, lijepa kulturna nasljeđa ovog grada, lijepe običaje, i da prenesemo na mlađe generacije. Večerašnji koncert biće održan ispred Sahad Kule sa početkom od 18:30.